Ja sam kakanski pjesnik Cibona, savremeni pjesnik Bosne i Zedog kantona. Ovom ću momku stihova podariti, nadam se da atmosferu neću pokvariti. Neki čudan miris širi se kaknjom zima, u svom najvećem jeku snijeg okolo prostrije bijelinu meku. Da li to kakanj beharom miriše ili se mart novim ruhom kiti, ili ovdje drugčije već igdje da bolje ne može biti. Možda zima ovdje počinje i suncem što se jedva budi, ili me samo behar općini, ili su ovdje najsretniji žene, djeca i ljudi. Tako je teško gledati u sunce, ne osjećati njegov sjaj, kako je teško nekog voljeti, znati da je kraj. Još 10 sati otkucalo nije, ima vremena da se kule grade, da se govor čuje iz usta lijepe djeve mlade. Nikad nije kasno priviti se spasu i lijepom djevojačkom glasu, što očarat može, oprosti mi Bože. Da sam ja potpredsjednik Ujedinjenih nacija, ne bi dozvolio da bude ovakvih situacija. Sebi ratove pretvorio u svatove, gdje god padaju granate, napravio bi gredice za salate, mržnju mi zamijenio mirom i mahao bijelim peškirom. U mom vrtu raste ruža koja ulicom miris pruža, ja joj stalno pjesme pjevam, ja je vodom zalijevam, milujem je nježno rukama svojim da najljepšu ružu odgojim. Djeca nisu bajka, djeca je rodila majka, djeca idu u školu, razlikuju se po spolu, djeca znaju da čitaju, djeca znaju da pitaju, još da znate, mnogo su djecu uble granate, zato mi djeca dižemo glas, računajte na nas. Zemljo moja u srcu Balkana, za tebe se otimaju sa svih strana, a jesi lijepa kao vila iz bajke, na tebe su često vršene i hajke. Ti i dalje stojiš, Bosna moja mila, ponosna i gorda kao gorska vila. Proljeće otopiše se snjegovi, novu boju dobiše obližni bregovi, u voćnjaku krećom okrećuše vočke, piliće na livade, izvele su kvočke, ja zanesem gledam dok prolaze ljudi, prije da se ponovo proljeće budi. Želim ti sreću eura, punu vreću od Cibone i kad budeš blizu, daću negro bombone. Ćao.